evidentno radi se o velikim brojkama, međutim ono što bi ja kao ministar financija rekao je nekoliko stvari. Prvo i osnovno, dakle za sada nismo vidjeli neke veće negativne reperkusije same krize u Agrokoru na gospodarstvo Hrvatske. To sugeriraju i makroekonomski pokazatelji, visokofrekventni indikatori. Turistička sezona iza nas, a ja naravno iz perspektive kao ministar financija pratim pomno na dnevnoj bazi ostvarivanje prihoda, konkretno poreznih prihoda državnog proračuna. I temeljem i onoga što smo do sada objavili, dakle izvršenje prvih 6 mjeseci ove godine kada je Hrvatska po prvi puta ostvarila suficit proračuna opće države, a i ostali mjeseci pa do dana današnjeg zapravo upravo potvrđuju ovu moju konstataciju. Što se tiče samih poreza, također jedna reperkusija objavljenih izvještaja proteklih mjeseci. Vi dobro znate da je bilo jako puno povika, pa evo i danas naravno na rad Porezne uprave. Između ostalog pojavila se svojedobno jedna, ja sam ju tada nazvao, neutemeljena spekulacija i dezinformacija o nekakvom velikom poreznom dugu Agrokora od 6 milijardi kuna. Ja i tada, a mislim da ako pratite dobro baš moje izjave, ne ono što netko drugi meni možda stavlja u usta, odnosno kao nekakvu vrstu zaključaka, u svojim izjavama proteklih mjeseci, općenito kad sam ministar financija, nastojim prije svega biti dosljedan i konzistentan i govoriti argumentirano s informacijama kojima raspolažem. Tako sam i onda, štiteći naravno zakone Republike Hrvatske, instituciju ministra financija, odnosno Porezne uprave i ne otkrivajući poreznu tajnu, jer to nisam ovlašten i ne smijem činiti, ali sam demantirao takve spekulacije i insinuacije o toj visini poreznog duga. Sada se upravo to potvrđuje kroz ovu objavu, a s druge pak strane naravno da postoji i element koji sam vidio da neki porezni stručnjaci također spominju, to je element naravno veze između revizije i Porezne uprave. Dakle, računovodstvena bilanca nije isto što i porezna bilanca. Porezna uprava sigurno da će uzeti u obzir i ovo sve što je objavljeno, ali u isto vrijeme treba reći dakle da transakcije između pojedinih kompanija unutar sustava u pravilu su porezno neutralne, različiti načini vrednovanja imovine, bilo bez obzira što su tržišno utemeljeni, u pravilu ili ne moraju uvijek utjecati na umanjenje porezne osnovice. Isto se tako vodi i sa različitim vrstama otpisa potraživanja koji ne znače nužno, odnosno zakonom je točno propisano kada i na koji način se mogu priznavati kao porezni rashodi. Sve u svemu ja vas mogu uvjeravati i uvjeriti da će Porezna uprava i dalje, dok god sam ja ministar financija, raditi svoj posao odgovorno u skladu sa zakonima i da ću se uvijek truditi, što sam se trudio do sada, da bude lišena bilo kakve vrste političkog ili bilo kojeg drugog utjecaja. Dakle, u potpunosti neovisno onome svom poslu koji obavlja, a to je efikasno i pravodobno prikupljanje poreznih prihoda. Također, što se tiče samog izvješća, reflektirat ću se i na rezultat, odnosno podatke o samoj zaduženosti koncerna, između ostalog iz perspektive dobro poznatog kredita Hrvatske banke za obnovu i razvitak, takozvanog božićnog kredita. Dakle, splet okolnosti kada sam osobno bio optužen od strane jednog od mojih bivših kolega ministara, pokazalo se lažno optužen u vezi s tim kreditom. Sada se ponavlja još jedanput upravo ta činjenica, odnosno želim reći da i kroz objavu samog zapisnika, odnosno tonskog zapisnika s te sjednice, da u cijeloj kapitalnoj strukturi Agrokora to je jedan od rijetkih, ako ne jedini kredit koji ima instrument osiguranja. Dakle, Hrvatska banka za obnovu i razvitak kao državna razvojna banka ima instrument osiguranja, ne zazivajući, ali opet hipotetsko gledano da se ostvari i najcrnji mogući scenarij, Hrvatska banka za obnovu i razvitak kroz taj instrument osiguranja može naplatiti svoja potraživanja. Možete li komentirati optužbe Ivice Todorića da je Lex Agrokor nacionalizirao kompaniju i da se o krizi u Agrokoru već u siječnju razgovaralo, a u to vrijeme vas često optužuju da ste vi govorili, da ste tada tvrdili da nema nikakve krize u Agrokoru? Ja se suzdržavam proteklih tjedana naravno komentirati nečije druge izjave, jer u pravilu govorim samo isključivo o argumentima s kojima raspolažem u smislu informacija i naravno svojim izjavama. Što se tiče te problematike o sastancima, dakle ponovit ću još jedanput, dakle evo proteklih sada već 6 i nešto mjeseci, a mogu reći cijeli svoj mandat ministra financija, ponavljam, isključivo moje javni istupi i općenito izjave su uvijek vođene argumentima i informacijama s kojima raspolažem. Ne bavim se nikakvim spekulacijama, niti ikakvim imputiranjem različitih vrsta zaključaka, pa tako između ostalog ću se reflektirati na ovo vaše konkretno pitanje. Dakle, moja ta čuvena izjava 26. siječnja na temu Agrokora je bila ponukana između ostalog pitanja jednog od vaših kolega nakon objave Moody'sovog izvješća. Ja sam tada također rekao
temeljem tog izvješća i temeljem informacija, odnosno priopćenja koje je izdano tada iz te kompanije, sam izrekao ono što sam rekao. Dakle, niti sam imputirao, niti sam rekao, niti sam u tom trenutku u siječnju ja s ikim obavljao ikakve sastanke. Dakle, sve što su me bili pitali, između ostalog i onome sastanku u Vladi Republike Hrvatske, taj nisam negirao. A zašto Ivica Todorić tvrdi da je kompanija nacionalizirana? Ponavljam još jedanput, ne bih ulazio zaista u komentare bilo čijih izjava na tu temu.